Poštovani gledatelji, dobar vam dan u vijestima Vinkovačke televizije. Na današnji dan prije 14 godina počela je ekshumacija žrtava iz masovne grobnice na Novom Vukovarskom groblju. Danas na tom mjestu stoji 938 simetrično postavljenih bijelih križeva koji danomice podsjećaju na činjenicu kako se tamo nalazi jedna od najvećih masovnih grobnica u Europi, te da je na Vukovar tijekom agresije palo oko 800 tisuća raznih projektila, što bi po snazi odgovaralo eksploziji jedne atomske bombe. Iz te masovne grobnice iskopani su i posmrtni ostaci Vladimira Lermajera, na kojega živu uspomenu stalno nosi njegov otac, koji je ipak, za razliku od mnogih koji još uvijek traže svoje najmilije, svoga sina mogao dostojno pokopati. Moj sin je vođen kao NN, a ja sam do zadnjega dana, eto, u Komercu je Boro bio preko u Remenjari, tamo je bio u škrinji, u sanduku jednom od Iverice i ja sam na njemu napisao sve njegove generalije. Traži se još 60 ranjenika koji su odveženi iz bolnice, gdje im se isto gubi trag, još ih nema i ima još 6 neidentifikovanih sa Ovčare. A spomenik žrtvama Ovčare je na Mitnici, bez imena branitelja Mitnice koji su smrtno stradali braneći ovaj dio Vukovara, podijelio je tamošnju javnost. I dok gradske vlasti smatraju kako je apsolutno primjereno da naziv trga nosi imena onih koji su stradali na Ovčari, obitelji stradalih u obrani Mitnice, kao i braniteljske udruge, ne slažu se s takvim stavom. Upravo izgradnja novog trga bila prilika, smatraju obitelji poginulih branitelja, da stradali heroji Mitnice dobiju svoje mjesto na spomeniku upravo u svom naselju. Međutim, gradske vlasti su odlučile kako će trg biti otvoren već za nekoliko dana, odnosno 3. svibnja povodom Dana grada, po samom idejnom rješenju koje ne uključuje ovu mogućnost. Pošto trg žrtve Ovčare nosi ime stradalnika Ovčare, čista logika je da je s projektnim rješenjem išlo se da budu zaobilježena imena stradalnika. Nisu žrtve Ovčare samo žrtve Vukovara. Mi imamo žrtve Ovčare, se ponavljaju u bolnici na svakom mjestu, dok drugi roditelj želi da vidi ime svoga djeteta i zato je ovaj skup organiziran. U općini Stari Mikanovci ovih je dana svečano. Obilježavanje dana općine počelo je raznim sportskim događanjima još jučer, a nastavljeno danas, kada je upriličena i svečana sjednica općinskog vijeća. Bila je to prigoda da se sagleda učinjeno u proteklih godinu dana, te najave novi projekti koji će biti realizirani u skoroj budućnosti, a sve s ciljem što kvalitetnijeg života te općine. Kao kapitalnu investiciju, započetu prošle godine, koju realiziraju u suradnji sa susjedima Vođinčanima, navode izgradnju prve faze kanalizacije. Investicija je teška 5 milijuna kuna. Više donosimo u Dnevniku Vinkovačke televizije. Sport. Nogometaši Cibalije sutra će u 17 sati, a u sklopu 28. kola Max TV prve lige ugostiti Rijeku. Nakon remija s Dinamom u prošlom kolu, Riječani se nadaju pozitivnom ishodu i u Vinkovcima. Bodovi su im prijeko potrebni za opstanak u ligi. Imperativ je pokazati igru kao što je bilo protiv Osijeka i protiv Šibenika doma i onda ne bi trebalo biti problema. Sigurno da Rijeka je opasna baš zbog toga jer su i bodovi nasušno potrebni, velim, ali mi se ne obaziramo na to. Imamo svoje planove i pokušat ćemo našu kvalitetu dići na neki viši nivo i da dobijemo utakmicu. I još o vremenu. Sunčano je, čak i vruće, s temperaturom koja se sredinom dana kretala oko 29 stupnjeva Celzija. I sutra iste vremenske prilike i dalje iznad prosječno toplo s jutarnjom temperaturom između 9 i 14, dok će se najviše dnevna kretati uglavnom od 24 do 29 stupnjeva Celzija. Toliko u vijestima. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.